U sveučilišnom kampusu na Trsatu svečano je otvoren studentski restoran, do sada četvrti opik na prostoru bivše trsatske vojarne. Otvorila ga je predsjednica vlade Jadranka Kosor. Linija ovdje radi već 20 dana, ali od sada i s Božim blagoslovom. I onim premijerke Kosor. Tako da vidite da ja mogu tu jesti. Je dobro, je. Restoran se polako puni studentima. Velik je, moći će ih jesti 750 odjednom. Kako ste zadovoljni restoranom do sada? Dobro, super, hrana je fina. Okay. Jer je dosta friško, za razliku od prije, u Indeksu, na primjer, i u domu. Drugčija je hrana. I blizu im je predavonicama, s divnim pogledom. I gradonačelnik koji je došao gust. Jednostavno želja i poriv da ponovo počnem studirati ovdje u ovom prekrasnom objektu. Restoran je četvrti objekt u kampusu. Još dva pa će završiti polovicu prve faze. Rektor kaže, ovo je podloga za transformaciju Riječkog sveučilišta. Želimo biti moderno, dinamično europsko sveučilište među 500 europskih sveučilišta po svim kriterijima. Restoran je stajao oko 60 milijuna kuna. U cijeli kampus do sad je u 7 godina uloženo oko 650 milijuna. Većinu je dala vlada. Ni volje, ni novca, ni snage, ni energije ne smije nam ponestajati kad treba završavati ili graditi ovakve projekte. Prema tome, u tom smislu možete računati na Vladu Republike Hrvatske. Premijerka je dakle obećala pomoć za ključnu zgradu na Trsatu, studentski dom. Kad on bude gotov, tek onda će to biti pravi kampus.